osnivačkih prava nad općim bolnicama. Izjave će dati gospodin Željko Kolar, župan Krapinsko-zagorske županije, gospodin Matija Posavec, župan Međimurske županije i gospodin Tomislav Tomašević, gradonačelnik grada Zagreba. Počet ćemo sa županom Kolarom. Što smijemo držati, kišobran ili bez kišobrana? Bolje bez? Ha? Ko je rekao bolje bez? Evo, dobar dan svima. Hvala što ste se odazvali u tako velikom broju na našu današnju presicu, jer želimo skrenuti pozornost na zahtjev koji je podnio grad Zagreb, Krapinsko-zagorska županija i Međimurska županija prema Ustavnom sudu Republike Hrvatske o ocjeni suglasnosti članka 22 stavak 1 i članka 86 tog zakona u odnosu na Ustav Republike Hrvatske članak 129a. Ukratko, novim zakonom je predviđeno da osnivačka prava od regionalne samouprave, lokalne regionalne samouprave, znači županija i grada Zagreba za opće bolnice preuzima Republika Hrvatska, da to uzimaju bez naknade. Mi smatramo da je to odluka neustavna, jer u članku zakona 129a nedvojbeno piše da poslove od regionalnog značaja za obrazovanje, pa između osnovnog i zdravstvo, je u nadležnosti regionalne samouprave, da se ta područja uređuje zakonom, a da se gleda da sama primjena zakona bude takva da upravlja sa tim područjem onaj koji je najbliži građanima. Znači, nedvosmisleno je da su to županije i grad Zagreb. Mi smo prije nekoliko dana, nakon otprilike 7,5 mjeseci, dobili od Ustavnog suda da se očitujemo o našem zahtjevu, a prvenstveno vezano za financijsku stranu, odnosno udio našeg sufinanciranja i financiranja općih bolnica od 2015. godine pa do kraja 2023. s obzirom da je zakon stupio na snagu 1.1.24. godine. Mi smo pripremili odgovor za Ustavni sud, danas ćemo ga predati svi zajedno, naravno svaki za sebe, ali ja moram skrenuti pozornost sada za Krapinsko-zagorsku županiju, da smo mi izgradili novu bolnicu, da se županija kreditno zadužila za novu bolnicu, da smo mi taj kredit isplatili 2021. godine. Pola tog kredita vlastitim sredstvima, pola je financirala država. Sada, kad je država preuzela osnivačka prava, svi oni koji su dignuli kredite za bolnice, je automatski država i preuzela i tu obavezu na sebe. I ispada da nismo svi u istoj poziciji. To je jedna strana priče, ali mi čitao vrijeme nismo govorili prvenstveno o novcima. Mi govorimo o razvoju i govorimo o pružanju usluga. Govorili smo da izmjena osnivača neće promijeniti stanje u bolnicama. I dokaz tome vam je da u mojoj bolnici u Zaboku u prva tri mjeseca 2023. godine je minus bio 500.000 eura. Danas u 24. godini za prvi šest mjeseca minus 3 milijuna eura. Znači mjesečno 500.000 eura koliko je bil minus u prvi šest mjeseca 2023. godine. Zašto? Pa zato što su plaće u prosjeku porasle 40%, što mi pozdravljamo, ali limit rasao 10%. I limit ne pokriva plaće. A di su tu materijalni troškovi, di su tu medicinska oprema, gdje je tu plaćanje režija. I znači svakome je jasno da je ovakav sustav neodrživ. Da trebamo posložiti i stvoriti financijski održivi sustav, a nakon toga sam uvjeren da kad će sustav biti održiv, da ćemo mi svaki za sebe znati bolje upravljati sa tim sustavom pojedinačno nego što će to raditi vlada ili ministarstvo sa jednog mjesta. U krajnjoj liniji mi smo jasno znali što želimo u županiji i što nam fali. I napravili smo
program onkološkog centra, raspisali međunarodni natječaj i gle čuda, na natječaj se prijavio i dobio UPMC, najveća sveučilišna bolnica u Americi. Da je sa bolnicom upravljala država, nema teoretske šanse, nikad pa niti onda, da ta investicija dođe u zakon. Tako dugo dok ne riješimo visinu limita, tako dugo dok ne riješimo cijenu zdravstvenih usluga, da se ona ne stavi na jedan realan okvir i ugovor koji će raditi HZZO sa bolnicama, mi ćemo imati ovakvo stanje u našim zdravstvenim ustanovama kako imamo i danas. Da zaključim, ovo što nam je Ustavni sud dao da se očitujemo oko naših zahtjeva, mi to tumačimo na taj način da Ustavni sud vidi elemenata u našem zahtjevu za ocjenu suglasnosti ili ustavnosti i zbog toga i očekujemo pozitivan odgovor. Hvala županu Kolaru, sad riječ dajem županu Posavcu. Ne, sve je okej, okay. Ja sam vladajući. Ovo mi je nezgodno, da. Dobro. Evo, dobar dan svima. Hvala gradonačelniku Tomaševiću na domaćinstvu ove konferencije za novinare. Dakle, o toj temi razgovaramo dugo i većina vas me pitala prije gotovo godinu dana što mislimo o izmjenama i dopunama Zakona o zdravstvenoj zaštiti i članka koji propisuje preuzimanje općih i županijskih bolnica u Republici Hrvatskoj sa županija na državu. Rekao sam da to neće biti dobro, neće biti korisno, da je to loš potez i volio bih da sam u krivu. Međutim, kako stvari stoje danas, 6 mjeseci nakon što je taj zakon stupio na snagu i država preuzela osnivačka prava, očito nisam bio u pravu, jer u tih 6 mjeseci se nije dogodilo ništa i ništa se nije pokazalo da bi moglo biti bolje. Dakle, opće i županijske bolnice su svako na svom području ustanove koje zbrinjavaju naše pacijente i koje pružaju kvalitetnu zdravstvenu zaštitu na temelju vizije, strategije i razvoja te jedinice regionalne samouprave. To vam je propisano Ustavom Republike Hrvatske u članku 129a, to vam je propisano statutima županija, to vam je propisano svim drugim strateškim dokumentima i te županije onda na temelju specifičnosti lokalnog stanovništva dalje planiraju razvoj pojedine zdravstvene ustanove. Nama u Međimurskoj županiji, i to je ono čega sam se bojao, je upravo zbog tog preuzimanja osnivačkih prava usporen proces daljnjih ulaganja u bolji zdravstveni sustav. Konkretno želimo razvijati sustav palijativne medicine, imamo građevinsku dozvolu već nekoliko mjeseci i ne možemo pokrenuti taj proces jer Ministarstvo zdravstva, koje sada formalno mora dati suglasnost na to, ju ne želi dati. S druge strane, ono što je jako važno reći danas u ovome trenutku. Prije pola sata Vlada Republike Hrvatske donijela odluku kojom dodatnih 80 milijuna eura usmjerava prema zdravstvenim ustanovama za sanaciju dugova bolnica prema lijekovima, prema veledrogerijama. Dakle, od tih 80 milijuna eura, 60 milijuna eura ili 2/3 vam odlazi na kliničke bolničke centre i kliničke bolnice koje su uvijek i bile u ingerenciji države, a 20 milijuna eura ili 1/3 na sve druge opće i županijske bolnice. Dakle, toliko o tome ko zapravo stvara te dugove. I treće, ono što se ne vrednuje se koje bolnice izvršavaju posao iznad limita, pa im onda HZZO nažalost to otpisuje ili ne priznaje, koje bolnice posluju pozitivno, nego se sve nekako trpa u istu košaru. Ono što mi očekujemo i pozivamo s ovog mjesta i Ustavni sud Republike Hrvatske da konačno donese odluku je li taj zakon u skladu sa Ustavom i svim drugim dokumentima i pravilnicima, jer mi mislimo da nije i zato smo podnijeli ocjenu ustavnosti, i da na temelju te odluke možemo dalje normalno funkcionirati našim građanima koji su nas birali, između ostalog i zbog toga da razvojem zdravstvenog sustava im pružimo najkvalitetniju zdravstvenu zaštitu. Eto, toliko. Hvala županu Posavcu i na kraju gradonačelnik Tomašević. Evo, dobar dan svima, hvala što ste došli na ovu konferenciju za medije. Kao što znate, grad Zagreb je jedini grad koji ima status ne samo grada, nego i županije, tako da je ovaj problem zajednički zapravo i za Krapinsko-zagorsku županiju, i za Međimursku županiju, i za grad Zagreb, a radi se o preuzimanju općih bolnica kojima su do sada upravljale županije, a u slučaju grada Zagreba radi se o bolnici Sveti Duh.
I mi smo, kao što znate, više puta izrazili neslaganje sa takvim izmjenama Zakona o zdravstvenoj zaštiti koje su stupile na snagu 1. siječnja ove godine. Na vrijeme smo podnijeli zahtjev za ocjenu ustavnosti i to na način da ga je Gradska skupština ovdje usvojila kako bi ubrzala proceduru da Ustavni sud donese odluku da li su takve izmjene zakona u skladu sa Ustavom ili nisu. Mi smatramo da nisu, jer planiranje i razvoj mreže zdravstvene zaštite i zdravstvenih ustanova na području županija je nadležnost županija, a ne države. I u najmanju ruku je tu potrebno suodlučivanje koje, kad je riječ o ovom zakonu, definitivno nije bilo. Mi smo, iako smo poslali taj zahtjev za ocjenu ustavnosti, iako ga je Skupština izglasala još u listopadu, i to početkom listopada, mi smo sada u srpnju sljedeće godine, a da i dalje nemamo odluku Ustavnog suda. I sad imamo jednu paradoksalnu situaciju, statusa quo, koji traje sada više od 6 mjeseci, gdje se država upisala u registar Trgovačkog suda kao osnivač Svetog Duha. Mi i dalje imamo upravno vijeće koje je birano zapravo primarno od strane Grada Zagreba i imamo status quo i apsurdnu situaciju da je Sveti Duh se nalazi u ovom trenutku i u proračunu države i u proračunu Grada Zagreba. I zato, evo, sad prije nekoliko dana smo dobili sve 3 županije zahtjev od Ustavnog suda da se očitujemo i dostavimo dodatne informacije koje su posebice vezane za financijska ulaganja koje smo napravili od 2015. do 2023. godine. Znači, kako u Krapinsko-zagorskoj, kako u Međimurskoj, tako i u Gradu Zagrebu u ove opće bolnice. Kad je riječ o Svetom Duhu, Grad Zagreb, i to ćemo danas svi na rok, a rok je upravo danas Ustavnom sudu podnijet, Grad Zagreb je od 2015. do 2023. godine uložio u bolnicu Sveti Duh iz gradskog proračuna čak 100 milijuna eura. Od toga 65 milijuna eura je plaćeno, a 35 milijuna eura je uloženo u kapitalna ulaganja koje se tek trebaju otplatiti u sljedećih 10 godina. Znači, ukupno smo uložili u tom razdoblju koje nas je Ustavni sud tražio, naravno prije 2015. godine je taj, ako se uzme taj iznos, još i veći, ali u sanaciju bolnica, u kapitalna ulaganja, u različite druge potrebe tih bolnica je Grad Zagreb, ponavljam, 2015. do 2023. uložio čak 100 milijuna eura, od čega 65 milijuna eura je već plaćeno, a 35 milijuna eura smo obvezali se platiti za kredite i podmirivanje financijskih obaveza za kapitalna ulaganja u dnevnu bolnicu Sveti Duh, podzemnu garažu u sljedećih 10 godina. Tako da vjerujemo i da sama činjenica da je Ustavni sud uopće tražio te financijske podatke od nas, vjerujemo da isto tako nešto znači, i ono što prije svega očekujemo da Ustavni sud što prije donese tu odluku, jer je doista ovakav status quo nije dobar za nikoga. Nije dobar niti za nas kao županije, niti je dobar za državu, niti je dobar za pacijente, niti je dobar za zaposlenike. Jednostavno, ovo predugo traje i u tom smislu se nadam da će Ustavni sud što prije donijeti odluku. Mi i dalje smatramo da je naš zahtjev opravdan, smatramo da je taj zakon zapravo protivan Ustavu, i to temeljimo i na odlukama Ustavnog suda, na presudama Ustavnog suda prije svega iz 2012. godine, kada se potvrdilo da upravo mrežu zdravstvene zaštite planiraju i razvijaju županije, odnosno jedinice područne, odnosno regionalne samouprave. Evo, to je to. Možda pitanje za župana Kolara i župana Posavca. Evo, poznato je da su vaše županije povukle nekako najviši broj sredstava iz Europske unije i vi ste tu zauzeli se za vaše bolnice. Zašto jeste li komunicirali sa županima iz Hrvatske demokratske zajednice kod bolje županije? Njih ne čujemo niti da su tako glasni, niti da im je nekakav problem da njihove bolnice spadaju pod državu. Dobro, gledajte, svako od nas ima svoju viziju razvoja, svaki od nas ima neke svoje prioritete i svako od nas zasebno procjenjuje što smatra da je za njega bolje. I mi smo mogli reći u krajnjoj liniji ok, jedna briga manje. Međutim, ono što smo, zašto smo reagirali na takav način? Mi smo u svojem organizacijskom smislu napravili apsolutno sve što je bilo moguće da poslujemo maksimalno u maniri dobrog gospodarstva.
stali smo što se tiče smanjivanja troškova u onom trenutku kad bi to išlo na štetu pacijenata. To nismo radili nikada i niti nikada nećemo raditi. Međutim, još jedan put kažem i govorio sam, smatram da je ova mjera i kratkoročno i dugoročno loša. Mi smo pokazali da kad su županije preuzimali neke ovlasti koje prije su radila resorna ministarstva, da smo brži i da smo učinkoviti. I da taj posao radimo sa manje ljudi nego što su radili oni. Zbog čega u trenutku kad Vlada donosi odluku da mi preuzimamo sve poslove ureda državne uprave, kad Vlada donosi odluku da mi preuzimamo upravljanje državnom imovinom građevinska zemljišta na našem području, donosi odluku da nas samo uzima opće bolnice. Još jedan put, ja smatram da ovaj sustav je neodrživ i da čim prije treba ići u reformu kompletnog sustava. On mora biti financijski održiv. Ako stvorimo financijski održiv sustav, onda sam siguran da ćemo mi sa njim bolje upravljati nego što će to raditi resorno ministarstvo za sve opće bolnice u Republici Hrvatskoj. Tako da, ja to ne bih gledao zašto smo to kolega Posavec i ja napravila, kolege iz HDZ-a nisu, ali recimo Primorsko-goranska županija ima klinički centar, Splitsko-dalmatinska županija ima klinički centar, pa niti nisu imali opće bolnice sa kojima su upravljali. Međutim, mi smo imali i još jedan put, do prije dvije godine, opća bolnica Zabok je bila jedino novo izgrađena bolnica u Republici Hrvatskoj. Ne? Na našu inicijativu mi smo se za nju kreditno zadužili, jel? I smatramo da mi ćemo da mi bolje znamo što nam treba i da ćemo mi bolje razvijati samu bolnicu unutar zakonskog okvira nego što će to raditi resorno ministarstvo. Hvala. Evo, hvala vama. Dobro. Ja ću biti kraći, dakle u našoj odgovornosti i ovlastima je naravno i razvoj zdravstvenih usluga, ja vam jako pratim brojke. Dakle, naša županijska bolnica u Čakovcu je samo prošle godine napravila 15% više usluga nego godinu ranije, 2022. A to vam u brojkama znači 1.256.000 liječničkih usluga, 595.000 pacijenata, 15.566 hospitaliziranih pacijenata s prosjekom boravka 5,67 dana i zapravo vidite koje su vam potrebe. Jel vam je potreba da obnavljate odjel pedijatrije, abdominalne kirurgije, neurologije, interventne kardiologije i na temelju tih lokalnih specifičnosti stanovništva jednostavno razvijate taj zdravstveni sustav. Sada to neće biti moguće jer će tome odlučivati neko ko sjedi u Zagrebu i neko ko će imati ingerenciju na cijelom Hrvatskom, a ne poznaje zapravo koje su potrebe svakog hrvatskog kraja. I zato mislim da je to loše i pogrešno, a često puta, ako se ne varam, govorimo o decentralizaciji, govorimo o supsidijarnosti, govorimo o tome da ono što se može se spusti što više na lokalnu razinu kako bi bilo bliže građanima. Ovo je upravo suprotno, ovo je jedna ovakva centralizacija, a niko nas o tome nije pitao. Zakon je donesen bez našeg znanja, bez našeg aktivnog sudjelovanja u tome. Zakon je stupio na snagu i mi bi se sad tome trebali prilagoditi. Dakle, nije korektno. Da. Kao što je gradonačelnik rekao, dakle, jedna dosta konfuzna situacija, zato jer vi sada niti jednu odluku ne možete donijeti bez suglasnosti ministarstva. Zapravo tako je slično bilo i prije. Nije trebalo preuzimati osnivačka prava, ali naprosto sada vama ministarstvo odlučuje što možete, što ne možete. Recimo, vrlo jedan onako plastični primjer da puno ne politiziramo. Dakle, ja sam si zacrtao kao župan i kao osnivač županijske bolnice u Čakovcu da mi krećemo krajem prošle godine u jednu rekonstrukciju jedne zgrade kako bi razvili sustav palijativne medicine. Ja mislim da je palijativna skrb u Hrvatskoj jedna tema o kojoj bi trebalo više govoriti, osigurati više novaca kako bi to bilo zadovoljene potrebe u cijeloj Hrvatskoj. Imamo građevinsku dozvolu, isfinancirali smo projektnu dokumentaciju, sve pripremili i trebamo samo raspisati javnu nabavu za izvođača radova i recimo neki godinu dana završiti projekt. Evo, ne možemo. Građevinska dozvola mi stoji na stolu već mjesecima i građani su uskraćeni za recimo jedan sustav palijativne medicine i to je samo jedan primjer, ima puno takvih primjera. Evo, to vam sad tako funkcionira. Najavljuje se da će se mijenjati upravna vijeća, da će se mijenjati ravnatelji, ali ako je trebalo preuzimati osnivačka prava da bi se promijenilo upravno vijeće ili da bi se stavio svoj ravnatelj, mislim da je onda tek to ne nekorektno, nego vrlo opasno.
Pa ista stvar, znači, kao što sam rekao, država se upisala kao osnivač Svetog Duha u registar Trgovačkog suda, međutim, upravno vijeće i dalje ostalo staro, stalno postoje najave da će se to upravno vijeće promijeniti, međutim, to se još uvijek nije dogodilo. I sad imate jednu situaciju koju je, evo, dobro i župan Međimurske županije opisao, da zapravo svi sad čekaju što će biti. Znači, mi isto tako čekamo sa kapitalnim ulaganjima u Sveti Duh koje smo zapravo planirali, jer čekamo odluku Ustavnog suda i sad je čekamo već više od 7 mjeseci. I to nije dobro. Znači, sad već više od 7 mjeseci i država čeka vezano za kapitalno ulaganje i grad, u kojem smjeru će zapravo daljnji razvoj ići. Ono što bi još htio reći jest da razumijemo isto tako iz perspektive NPO-a i određenih indikatora potrebe i uštede i racionalnog upravljanja bolnicama. I tu bi odmah rekao da smo mi bili spremni od početka na objedinjenu javnu nabavu koja se može izvesti i bez obzira na to ko je osnivač. Znači, ja sam spreman da Sveti Duh bude u objedinjenoj javnoj nabavi sa državnim bolnicama i da tako smanjimo troškove i da postignemo što bolje cijene i proizvoda i usluga na natječajima javne nabave. Zato nije bilo potrebno mijenjati zakon i oduzimati osnivačka prava županijama. I mi smo i dalje na to spremni.